Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Moje ime je Marijana Mikulić, a vi kliknite na portal svjetljepote.hr. Nedvojbeno je za bezbrižno i samopouzdano uživanje u ljetnim radostima potrebno je poraditi na bitkoj liniji. Stoga smo vam ususret ljetu i sunčanim plažama odlučili predstaviti najnoviju metodu mršavljenja koja je odnedavno pravi hit. Posjetili smo medicinsko-kozmetički salon Skin iz Velike Gorice, koji u suradnji s tvrtkom Lah, jedinim hrvatskim proizvođačem kozmetičkih uređaja, nudi rješenje problema masnih naslaga i celulita. Riječ je o uređaju Kriodin Supreme, kojim se za razliku od kavitacije nesmetano mogu tretirati svi dijelovi tijela. Vrlo veliki interes za aparat Kriodin Supreme potaknuo nas je da ga u ovoj emisiji približimo malo našim klijentima. Naime, riječ o najnovijoj metodi s kojom se izvodi potpuno prirodan način uklanjanja depozitnih masnoća. Za razliku od ostalih metoda koje su korištene za istu namjenu, na primjer kavitacije, ova metoda se koristi na dojučer zabranjenim područjima, a to su područja oko bubrega, vrat, primjerice, ili donji dio abdomena. Još jedna od prednosti aparata Kriodin Supreme je njegova kombinacija sa ostalim terapijama koje već imate u svom slomu. Dakle, riječ je o terapiji, vakuumskoj terapiji, čak i kavitaciji. Dakle, kombinacijom Kriodin Supreme i ostalih terapija se postiže vrlo dobar i učinkovit rezultat. Na ovaj način oplemenjujete svoju postojeću ponudu, tako da klijentima u sred sezone, kako je sada, uvijek se može ponuditi nešto novo i nešto bolje. Kriodin Supreme istovremeno može izvoditi dvije vrste terapija, termodinamičku i vakumsku, a odabirom jednog od programa moguće je kreirati kombinirane tretmane koji garantiraju uspješne rezultate i zadovoljstvo klijenata. Kriodin Supreme spada u multifunkcionalne uređaje, naime riječ je aparatu pomoću kojeg je moguće izvoditi vakuumsku kriolipolizu, znači koristit će temperature do minus 5 stupnjeva Celzija, krioterapiju, znači plus 10 stupnjeva, diatermiju plus 45, termodinamičku terapiju, odnosno kombinaciju zagrijavanja i hlađenja i vakuumske terapije, znači koristim isključivo vakuum. Tretmanom vakuumske kriolipolize uređajem Kriodin Supreme, odnosno hlađenjem tkiva od 0 pa sve do minus 5 stupnjeva Celzijusa, tretiraju se masne nakupine na tijelu i ubrzava rad metabolizma. Kriolipoliza se obilaja u najučinkovitije i najsigurnije terapije momentalno na našem tržištu. Prvo ćemo dermatološkim flomasterom označiti područje koje ćemo obrađivati, nakon toga vršimo podešavanje parametara na samom aparatu, riječ o temperaturi do minus 10, nakon toga podešavamo vakuum i slijedimo prislanjanje sonde na samo tkivo, gdje vrlo polagano pomećemo sondu u smjeru kazaljke na sad, odnosno u smjeru gdje nam to dozvoljava zona koju obrađujemo. Prislanjem sonde na tijelo klijenta izvodimo kriolipolizu, naime dolazi do oštećivanja stanica, masnih stanica prvenstveno, i tu pokrećemo proces apoptoze, odnosno najprirodnijeg načina uklanjanja oštećenih stanica u našem tijelu. Pomoću apoptoze se također uklanjaju ostale stanice, dakle oštećene stanice u našem tijelu, primjerice kada neko dobi modricu, tako nešto, dakle proces koji miče to koaguliranu krv u toj modrici je isti proces koji uklanja i depozite masnoće iz našeg tijela. Kod uklanjanja celulita idealnom se pokazala termodinamička terapija uređajem Kriodin Supreme. Osim celulita, ovaj tretman učinkovit je i kod podizanja tonusa i zatezanja kože te poticanja njezine regeneracije. To je terapija koja se izvodi kombinirajući krioterapiju, znači terapije do plus 10 stupnjeva Celzija i diatermiju, odnosno zagrijavanje do plus 42, odnosno plus 45. Slično je izvođenje terapije kao i kriolipolize, naime pomoću dermatološkog flomastera označimo željenu površinu koju želimo obrađivati, aparat stavimo u mod hlađenja, podesimo na temperaturu plus 10, nakon toga vršimo stimulaciju, uvijek se vrši stimulacija u smjeru limfnog toka, nakon toga promijenimo mod na uređaju u mod zagrijavanja, podesimo temperaturu do plus 42 ili plus 45, cijelo vrijeme izvođenja te terapije aktiviran je i vakuum, tako da se istovremeno radi na povećavanju cirkulacije, remodeliramo tkivo, stvaranje kolagena, stvaranje limfne drenaže, odnosno poticanje limfne drenaže, ubrzavamo metabolizam te dolazi do pojave fiber fitnessa, odnosno povećavanja i smanjivanja volumena tkiva koji pritom rasteže naša strukturalna vlakna i tako izvode fiber fitness. Ova potpuno nova metoda na kozmetičkom tržištu oduševila je struku, ali što je najvažnije i brojne klijente mnogih centara za uljepšavanje koji nakon tretmana uređajem Kriodin Supreme doista mogu opušteni čekati ljetne dane i sezonu kupanja.